Samo nekoliko dana nakon najbolje, bijeli su odigrali najgoru utakmicu ove sezone, a konkurencija za najgoru je ove jeseni zbilja žestoka. Bijelo brdo je pobijedilo 2-1, a Rijeka je u toj utakmici s obzirom na prikazanu igru još dobro i prošla. Invece abbiamo purtroppo fatto una partita al di sotto di quelle che erano le attese. A očekivanja navijača su ove godine zbilja niska, no Rijeka bez većih problema nađe dobar način da ih dodatno snizi. Tužan sam, razočaran sam, nesretan sam, imali još koja riječ? Ne znam šta se desilo, ali katastrofa mislim. Hvala su rasprodali sve igrače koji nešto valjaju. Mijenja trenera, kako smo naučili. Organizacijski nije dobro jer su se riješili dobrih vitalnih igrača i normalno da im se to osvećuje. U posljednje vrijeme nastup je nešto se događa, ali nije da oni ne mogu pobijediti ovog drugoligaša, nego je neka frka u klubu. Oni su, ja mislim, međusobno posvađani ili nešto, ja tako mislim. I problem u treneru ili u igračima? Igračima. Što bi sad htio napraviti? Pa, tu selekciju koju najavljuje Kosmi i ostaviti 5-6 igrača koje zaista vidi se da se trude, ali nemaju s kim. Što vi dobacite loptu, on ne dočeka. Mislim, to je katastrofa. Evo je kao navijač vam govorim, nisam propustio u životu 5 utakmica do sada. Imam pretplatu, imam sve, ali uvijek kažem da neću ići, ali mi srce onda vuče. Osim navijača na kišnom korzu, razočarani su igrama bijelih i bivši igrači. Siniša Linić nije imao puno lijepih riječi za igrače kluba, čiji je i on dres nekada nosio. Njihova reakcija na terenu, samo ću reći da je sramotna. Znači, prvo i osnovno krivini igrače što tiče utakmice, znači da nisu stvorili praktički prilike. Da nisu dali sve od sebe, a znali su da im je to viza za Europu, da im ta utakmica znači više nego utakmica protiv Dinama i tu nema opravdanja. No puno opravdanja nema ni za trenera, nastavio je Linić. Znači, utakmica u Varaždinu daje ti neki puls, nešto i on promijeni 7 igrača. Imaš 3 utakmice, još 2 kola do kraja, u stvari sa kupom još jedno kolo. I da staviš istu ekipu, znači šta je neko umoran, ne znam da li je neko umoran ili šta. A gotovo sigurno su umorni navijači, možda već i iscrpljeni. Neki od njih su sinoć dočekali igrače na naplatnim kućicama i s njima razgovarali. A nogomet je u stvari jednostavan, smatra bivši veznjak Rijeke. Ne morate vi znati igrati nogomet, ne morate znati udariti loptu, ali to htjenje na terenu da vam nije krivo, da je neko bolji od vas, da se ne grize, da se ne bori, to mi nije jasno. Ne. I tu stvarno krivim i trenera i ovi koji su prije bili štiče sportske politike, znači sportskog direktora i svih, jer nije dobro. Srećom, još jedna utakmica ostala je do stanke, i to Dinamo u nedjelju na Rujevici. Ja sam već sad dobio informaciju, svi žele ići tamo, svi žele vrijeđati igrače, ja to ne podržavam. Igrači zaslužuju podršku, ali igrači koji se ponašaju na terenu kako treba, koji daju sve od sebe, pa kad daš sve od sebe, ako si manje kvalitetan, rezultat će doći, ne, jer će te nagraditi. Ali s ovakvim pristupom nećete nikad nagraditi i navijači će biti još žustri i protiv njih.